prisustvovali smo svečanoj sjednici općinskog vijeća općine Konjic, na kojoj su dodijeljena priznanja istaknutim ličnostima, ali i mladima. Grad Konjic proslavio je svoj 637. rođendan, odnosno dan kada se prvi put pominje u pisanim dokumentima. Tim povodom održana je svečana sjednica općinskog vijeća Konjic, gdje su dodijeljena javna priznanja koja je podijelio općinski načelnik Emir Bubalo. Posebno priznanje je posthumno dodijeljeno nekadašnjem visokom predstavniku Europske unije u Bosni i Hercegovini, lordu Pediju Ashtownu. Općina Konjic je dodjelom ovog priznanja željela da izrazi zahvalnost gospodinu lordu Pediju Ashtownu za njegovo razumijevanje problema lokalne zajednice, a ono se u ovom trenutku odnosilo na priznavanje prava na upravljanje svojim prirodnim bogatstvima. Jedan od nagrađenih na svečanoj sjednici je bio i Ahm Miljević, predsjednik fudbalskog kluba Klis Buturović Polje. Ovo priznanje koje sam dodijelio danas je znači veliko obaveza i priznanje ljudi koji su meni predložili i prepoznali moj rad koji sam radio godinama. Nadam se da i zahvalio bi se načelniku Emiru Bubalu, općinskom vijeću. Član karate kluba Bošnjak Konjic Omar Halilović, dobitnik i priznanje zahvalnica sa zlatnim grbom općine Konjic. Osvajač sam mnogih medalja zbog kojeg sam i dobio ovu zahvalnicu, gdje sam predstavljao općinu Konjic na prilike po svijetu i osvajao sam mnogih medalja. Ova zahvalnica meni mnogo toga znači, dala mi je mnogo samopouzdanja da nastavim da treniram. Važno je napomenuti kako ova lokalna zajednica ima veliki obzir prema mladima, tako da je i ove godine dodijelila veliki broj stipendija uspješnim redovnim studentima, a i srednjoškolcima koji imaju stalno prebivalište u općini Konjic.